ovdje otvoreno pogledati istinu u oči i reći da sa samim projektom. Dakle, imamo dvije velike investicije koje zajedno koštaju 500.000 kuna. Moram naglasiti da je tih 500.000 kuna zapravo dobiveno od Ministarstva turizma, dakle iz proračuna nije išla ni jedna kuna. Prvi projekt je obnova centralne zgrade na Kupolištu, dakle kompletna obnova od fasade, od sanitarnih čvorova, unutarnjih i vanjskih, od betoniranja gornje deka koja se raspucala na sunčalištu, od stavljanja u funkciju gornjeg podesta koji zapravo od rata do danas nikad nije bio u funkciji, da sad ne nabrajam dalje. Drugi veliki projekt je logičan slijed, logičan nastavak naše šetnice s Petrinčicu. Dakle, potegnut ćemo od zadnjeg mosta na Petrinčici od Gubčeve ulice do kupališta asfaltnu stazu u dužini od 470 metara i širine 2 metra. S tim da imamo jedan problem tehnički, a to je u jednom dijelu tu bliže kupališta se urušio nasip i Hrvatske vode najprije to moraju sanirati, pa ćemo da ljudi znaju, dakle mi krenut s jedne i s druge strane, ali ćemo ostaviti u međuvremenu 50 do 100 metara praznog prostora. Kad oni uđu sa svojom teškom mehanizacijom i riješe taj problem nasipa, onda ćemo mi to spojiti, tako da će to tijekom, ja se nadam, sljedećih 15-20 dana biti gotovo, jer smo u stalnom kontaktu s Hrvatskim vodama, već su trebali biti tu, jer mi očekujemo svaki dan da će sanirati taj nasip, a kao što ste vidjeli, pardon, tu se već radi. Nalazimo se na kupalištu koje je na neki način prirodna, tradicionalna vrijednost svih građana grada Petrinje i ovo je i dnevni boravak. Dnevni boravak kroz sve periode u ljetu. Međutim, ono što moramo se vratiti unazad, ajmo reći i godinu dana i dvije godine i ovu godinu. Imali smo elementarnu nepogodu i ovaj prostor na neki način uvijek ta elementarna nepogoda devastira. Mi nastojimo da budemo brzi, da promptno reagiramo i da taj prostor uvijek stavimo što prije u funkciju ponude onoga što Petrinja treba imati, a to je upravo ovakav sadržaj koji nam je ključan. Govorimo i pričamo i stalno kažemo da prostorno planiranje treba biti po mjeri svega onoga što možemo ponuditi ne samo građanima Petrinje, nego i građanima koji su i slučajni prolaznici. Zato smatramo da je ovo početak prije svega rada onoga kojeg imamo kroz strategiju razvoja, turizma i svega ostalog. Međutim, i svi oni nagrada koje smo dobili kao kontinentalno kupalište, koje treba prije svega poštivati, imati određeno poštovanje, ali i briga za prostor. Ovo je briga za prostor, ovo je briga za naše građane i ovo je samo početak grada na Kupi. Evo, to su stvari koje želimo započeti i započeli smo, to su stvari koje smo mi kao politika obećali. Meni je drago da moji najbliži suradnici, gospodin Beslić i Svjetlana Lazić, vodimo grad prema svemu onome što smo u samoj kampanji i na kraju rekli građanima da ćemo napraviti. Želimo da ovaj prostor ima što manje onoga, a to je nepogoda, da bude, ali ono što tražimo i što želimo dati do znanja Hrvatskoj vladi i Hrvatskim vodama kod europrojekta koji je ključan za naš grad, a on mora se pokrenuti upravo od ovog odrona. Neposredno kod tog odrona je sifon. Taj je sifon dio europrojekta, što znači da smo tu malo limitirani. Onog trenutka kad taj europrojekat krene, mora krenuti upravo iz Petrinčice, jer taj prostor mora biti na samom početku, ja bih rekao, saniran, kako bi mogli sanirati i ovaj dio što je zamjenik rekao nasipa, gdje smo došli do polovine, do polovice odrona koji mora biti siguran. Evo, grad je u ovom trenutku što se tiče nasipa i ostalih voda siguran. Drugo što radimo, a to je studija, ona koja je vezana za projekciju sigurnosti ostalih voda koje ugrožavaju ne samo Kupa, nego Petrinčica i ostale pritoke kanali, koje je vezano je sa akcijskim planom osiguranja grada da nemamo ono što imamo. Nažalost, do sad se nije ništa radilo, dočekalo je to mene i moje zamjenike, mi ćemo raditi na tome. Ovdje otvoreno pogledati istinu u oči i reći da sa samim projektom